11. rujna 1382. godine u 56. godini života umro je hrvatsko-ugarski kralj Ludovik I. Ludovik je umro bez muškog nasljednika, tko ga je mogao zamijeniti. Na prijestolje je mogla doći njegova maloljetna kćer Marija ili neki muškarac poput napoljskog kralja Karla Dračkog, koji je bio najbliži muški rođak Ludovika I. Za kraljicu je bila okrunjena Marija, dok krunidbe je došlo u stolnom Biogradu dan nakon pokopa njezinog oca, kralja Ludovika. Bila je okrunjena krunom svetog Stjepana i okrunio ju je ostrogonski nadbiskup. Dakle, njezino krunjenje zadovoljavalo je uvjete koji su bili propisani. Ali Marija je bila žena i to maloljetna. Dio plemića želio je muškarca na prijestolu i pobunio se protiv kraljice Marije i njezine majke, Ludovikove udovice Elizabete. Tako je počeo takozvani protudvorski pokret. Ti plemići su za svog kandidata za prijestolje odabrali Karla Dračkog. Ali Karlo neće dugo vladati. 7. veljače 1386. peharnik Blaž Forgač udarit će ga buzdovanom u glavu i teško ga raniti. Karlo će od ozljeda umrijeti. Njegove pristalice osvetit će ga ubojstvom Elizabete i zatočenjem Marije. Onda će svom silinom u borbu za krunu ući Žigmund Luksemburški. Ta borba za ugarsko-hrvatsku krunu trajeće četvrt stoljeća i u njoj će aktivno sudjelovati i bosanski plemići. Među njima je bio naravno i Hrvoje Vukčić Hrvatinić. Već nakon smrti Ludovika Anžvinca 1382. polako postaje jasno da dobar dio bosanskog plemstva će poduprijeti i biti direktno upleten u priču oko postavljanja novog kralja. Konkretnije 1390. godina, kada će se ta borba i zaoštriti između predsjednika protodvorskog pokreta i Žigmunda, bosansko plemstvo će izbiti tu na prvi plan, pa će se u jednom trenutku čak, dakle, i 90. godina i dio ustanika povući i sakriti u Bosnu i Hrvoje će tu nastupiti kao jedan od velikih zaštitnika. Što više, već 1390. godine on će izravno podupirati Ladislava Napuljskog. Otkud taj interes općenito bosanskog plemstva uplitanja u unutrašnje prilike ugarske ili ugarsko-hrvatske krune, vrlo vjerojatno zbog rodbinskih veza, jer treba naime imati na umu da dobar dio bosanskog plemstva je bio ženjen sa hrvatskim plemkinjama i vice versa. Dakle, bosanske plemkinje su se ženile za hrvatske velikaše, pa konkretno recimo žena Hrvoja Vuče Hrvatinića bila je Jelena, kćer kneza Nelipčića. Dakle, omiškog kneza i omiško-cetinskog kneza. Jednako tako tu postoje brojne veze, recimo kod Romanića sa bribirskim knezovima koji su također jedno vrijeme držali bansku čast u Bosni. Tako da tu postoji očigledno jedan zamršeni rodbinsko-feudalni odnos samih, dakle, bosanskih velikaša sa pitanjima ugarsko-hrvatske krune, poglavito odnosa, dakle, u hrvatskom dijelu kraljevstva. Kada je umro Ludovik I, tvrtku se uklonila prepreka za širenje na područje Dalmacije. Do sredine 80. godina 14. stoljeća tvrtko je vladao Drijevima na ušću Neretve. Tvrtko je iskazivao vjernost kraljici Mariji Elizabeti. One su ga zauzvrat nagradile priznanjem prava na grad Kotor. Ali kada se Žigmund okrunio za ugarsko-hrvatskog kralja, tvrtko se aktivnije uključio u događanja u susjednom kraljevstvu. U srpnju 1387. tvrtko je zavladao Klisom, strateški ključnim gradom. U prosincu iste godine tvrtku vlast priznao je još jedan važan grad, Ostrovica. Ta dva grada bili su na strateški važnom položaju. Nadzirali su puteve u Dalmaciju i iz njih su se sjajno mogla nadzirati zaleđa Splita i Zadra, najvećih dalmatinskih gradova. Od jeseni 1387. tvrtkova vojska počela je pustošiti zaleđa tih gradova. U lipnju 1388. Splićani su odabrali svog sugrađanina Nikolu kako bi otišao na Žigmundov dvor kako bi obavijestio kralja o stradanju tih građana. Vjekoslav Klajić piše. Poslanik je imao u ime Splićana govoriti kralju i kraljici i to svakome napose. Već je više od 3 godine, tako je imao besjediti kralju poslanik Splićana, bije nas mač kralja Bosanskog, a već 18 godina trpimo progone od Ivana Paližne. Ti su nas dušmani naši, nekad razdijeljeni, uznemiravali, a od 18. veljače ove godine gnjetu nas zajedničkim silama, progone nas i uništavaju. Banovina Bosna i grad Klis puni su naših zarobljenika, mrtvaca, plijena i otkupa za zarobljenike.
Sve što imamo je oštećeno, uništeno, popaljeno, sve do zidina samoga grada. A što je još gore, naši su zarobljenici ne samo nemilosrdno mučeni, nego i gladom i žeđom moreni. Pa će ih i udova lišavaju, te stoga umiru. Trupla naša nepokopana daju se vucima i psima, svi nam se usjevi grabe, a i ognjem uništavaju. Uvijek stojimo u oružju, noću ne spavamo, nemamo mirna dana. U lipnju i srpnju 1390. Tvrtko je postao kralj i gospodar Hrvatske i Dalmacije. Zavladao je zemljom od Velebita do Kotora i Velikim Otacima. Jedino je Zadar ostao pod Žigmundovim nadzorom. Tvrtko je imao i velike planove. Namjeravao se oženiti za kćer austrijskog vojvode Alberta III. Habsburga. Ali ti planovi nisu ostvareni. 13. ožujka 1391. kralj Tvrtko je umro i Hrvoju Vukčiću Hrvatiniću otvorila se sjajna prigoda. Svi njegovi nasljednici biti će posebno slabi vladari, što će onda Hrvoju Vukčiću Hrvatiniću kao dakle velikom vojvodi i knezu donjih krajeva, a i recimo Sandelju Hraniću Kosači, pa obitelji Radenović ili Radinović, zavisi kako interpretiramo zapise, omogućiti njihovo uzdizanje i u principu upravljanje poslovima Bosanskog kraljevstva, a istovremeno upletanje u poslove, dakle vezane uz Ugarsku krunu, koja će se baš 90. godina, bez obzira što je Žigmund proglašen dakle kraljem Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva, naći upitno zato što će Žigmund biti zapleten u brojne druge poslove, pa tako između ostalog 1396. do 97. uopće se neće znati šta se s njim događa, jer će on gotovo zaglaviti u bitci kod Nikopolja, što će protodvorskom pokretu dati novi uzlet. Istovremeno Hrvoje Vukčić Hrvatinić će postavljati, i što je zanimljivo, dakle s jedne strane opisuje njegovu veliku moć, on će postavljati bosanske kraljeve. Sam se nikad neće uzdići na tu čast, ali realno, što se vidi recimo iz poslanstava Poklisara, dakle poslanstva Dubrovačke republike, on će davati naputke u ime kralja. Jednako tako, zastupajući, ako razgovaramo dakle o protodorskom pokretu, tom čitavom pitanju da li Žigmund, da li kuća Anžuvinaca, koju u tom trenutku predvodi Ladislav Napuljski nakon svoje krunbe 1403. godine, jednostavno će prepustiti upravu nad tim svojim kraljestvom Hrvatske i Dalmacije, prepustit će Hrvatiniću, tako da će on 1403. godine nositi titulu herceg Splita, potkralj Dalmacije i Hrvatske i veliki vojvoda i knez donjih kraja. U tim borbama za ugarsko-hrvatsku krunu svašta se događalo. Žigmundovi protivnici našli su novog kandidata za prijestolje. Bio je to Ladislav, sin Karla Dračkog. Žigmund je pak 1394. kod Dobora uspio poraziti svoje protivnike iz redova hrvatskog plemstva. Kako se s njima obračunao, opisuje Vjekoslav Klajić. Slavodobitno vraćaše se sada Sigismund u Ugarsku, vodeći sa sobom braću Horvata i mnogo drugih sužnjeva da im se strašno osveti. Ne mogavši dočekati ni grada Budima, nego dade Ivana Horvata skončati još usput u gradu Pečuh. Po zahtjevu svoje supruge Marije osudi ga na groznu smrt. Najprije ga privezaše konju za rep, te ga dadoše povlačiti po ulicama grada Pečuha. Poslije ga mučahu usijanim kliještima, a napokon mu tijelo rasjekoše na četvero, te pribiše ta četiri komada na gradska vrata da tako zastraše svijet. Žigmund je još dao pogubiti 32 plemića. U Budimu na trgu Svetog Jurija kralj im je dao drubiti glave. Onda je otišao u križarski pohod protiv Turaka i skoro zaglavio bici kod Nikopolja. Njegovi protivnici iskoristili su taj poraz i ponovo su počeli s pobunom. Žigmund se onda uspio vratiti u kraljevstvo i na krvavom saboru u Križevcima ponovo je uspio slomiti otpor plemića. I u Bosni je bilo burno. Tvrtka je naslijedio Stjepan Dabiša, ali on je bio preslab vladar. Njegovu slabost najbolje iskoristio Hrvoje Vukčić Hrvatinić. Stjepan Dabiša umro je u Sutjesci 7. rujna 1395. Njega je naslijedila njegova supruga Jelena, poznata i pod nadimkom Gruba. Ona će uspjeti vladati samo manje od 3 godine. Hrvoje Vukčić Hrvatinić će na prijestolje dovesti Stjepana Ostoju, nezakonitog sina Stjepana Tvrtka. Hrvoje je postao najmoćnija osoba u Bosni.